Dragi učenici, dobrodošli na nastavu sociologije za 3. razred srednje škole. Moje ime je Marina Vrdoljak i danas ću s vama proći temu univerzalne društvene institucije te društvene mreže i društveni odnosi. Za što učinkovitije praćenje ove lekcije bit će ti potreban pribor. Za početak, to je tvoja bilježnica i olovka. Zatim, pametni telefon, tablet ili računalo s pristupom internetu. Na nekim mjestima će biti postavljeno pitanje. U tom slučaju pauziraj video, razmisli i zapiši neke od odgovora ili asocijacija. Na određenim mjestima ćeš moći vidjeti poveznice. Njih otvori nakon pauziranja videa kako bi mogao provjeriti dodatne sadržaje. Ponovimo ukratko što već znamo o društvenoj strukturi. Društvena struktura je cjelina koja se sastoji od sastavnih dijelova. Najmanji sastavni dijelovi te strukture činimo mi pojedinci koji zauzimamo neki položaj u društvu. Taj položaj može biti pripisani ili postignuti. Uz taj položaj se vežu određena očekivanja. Mi se moramo ponašati u skladu s tim očekivanjima, u tom slučaju igramo ulogu. Naša uloga može biti zbiljska ili može biti idealna. Kad povežemo više ljudi, onda govorimo o društvenoj grupi. Dakle, društvenu grupu čini 2 ili više ljudi u interakciji. Pritom razlikujemo primarne i sekundarne društvene grupe. I sad dolazimo do pojma kojeg ćemo obraditi u današnjoj lekciji. To su društvene institucije. Njih možemo definirati kao najveće sastavne dijelove društvene strukture, čija je svrha ispunjavanje temeljnih društvenih potreba. Koja im je funkcija? Američki sociolog Talcott Parsons je rekao da društva nastoje organizirati djelovanje svojih članova kako bi se zajednica obnavljala, kako bi se zaštitilo članove, omogućio im se što ugodniji i sigurniji život, odnosno spriječio kaos. Ovisno o tome koje društvene potrebe zadovoljavaju, razlikujemo nekoliko vrsta društvenih institucija. Možemo reći da su i univerzalne jer su prisutne u svim tipovima društava. Temeljna društvena institucija jest obitelj. Njezina zadaća je da održava društvo jer se u njoj rađaju novi članovi društva. Potom tu su političke institucije. One uređuju odnose unutar državne zajednice. Spomenut ćemo i obrazovne institucije. Njihova zadaća je da prenose znanja i vještine. Ništa manje važne nisu ekonomske institucije, koje se pak usmjeravaju na način proizvodnje i potrošnje. U svakodnevnom životu značajnu ulogu igraju religijske institucije. One razvijaju sustav vjerovanja. I na koncu spomenut ćemo kulturne institucije, koje svojim stvaralaštvom oplemenjuju društveni život i čovjeka samog. Sad možeš zaustaviti video i na sljedećoj poveznici pokušati riješiti zadatak koji će od tebe tražiti da spojiš institucije s njihovom funkcijom. Vjerujem da ste uspješno riješili zadatak. Međutim, iako djeluje kao da svaka institucija ima svoju funkciju, važno je uočiti da institucije nisu strogo odvojene jedne od drugih. Mi smo imenovali obitelj kao temeljnu društvenu instituciju. Međutim, ona procesom socijalizacije utječe na svoje mlađe članove društva tako što ih usmjerava na sudjelovanje u drugim društvenim institucijama. Primjerice, uz kulturne institucije možemo reći da imaju svoju funkciju, ali obitelj igra važnu ulogu ukoliko redovito posjećuje kazališta, muzeje, kina i razne radionice. Što se tiče obrazovnih institucija, ne samo da prosvjetni radnici imaju zadaću prenositi znanja i vještine, stariji članovi obitelji predstavljaju podršku i razvijaju radne navike. U religijskim institucijama obitelj može zajednički sudjelovati u ritualima, bilo kod kuće ili sa zajednicom vjernika. Kad govorimo o ekonomskim institucijama, svaka varijanta davanja džeparca, obiteljski odlazak u dućane ili planiranje budžeta za ljetne praznike predstavlja određenu socijalizaciju u tom kontekstu. I na koncu, za političke institucije važno je uloga obitelji za razvoj političke kulture.
Ona može utjecati na ideološku orijentaciju svojih članova ili naglašavati ulogu birača u demokratskim izborima. Svojim aktivnostima društvene nam institucije daju okvir za prihvatljivo djelovanje. Mi ljudi volimo se procjenjivati, uspoređivati sa drugim grupama. Takve grupe nazivamo referentnim. Raznolike su primjeri referentnih grupa. Primjerice, to može biti susjedna obitelj iz ulaza do našeg. Možemo pokušati usporediti naše životne standarde, možemo pokušati procijeniti količinu slobode koju ima njihovo dijete tineđer. Putem medija skloni smo također baciti pogled na američke srednjoškolce, uspoređivati naše obrazovne sustave ili možda procijeniti kakve oni imaju životne šanse. Ako smo radnici u poduzeću, također se možemo uspoređivati sa konkurentskom tvrtkom. Možemo misliti da njihov šef tretira na određen način razvoje radnike ili da imaju radnici bolje privilegije i mogućnosti napredovanja. Ili recimo sportska ekipa za koju ne navijamo. To nas ne sprečava da promatramo strategije koje oni razvijaju, koje igrače žele kupiti i na koji način nastupa njihov trener. Tvoj sljedeći zadatak će biti da u bilježnicu zapišeš neke od referentnih grupa kojima se služiš u svakodnevnom životu. Pritom se možeš inspirirati primjerima koje smo naveli i možeš ih konkretizirati. Sad kad si zadatak izvršio, pogledaj malo koje si primjere zapisao. Razmisli zašto si se odlučio, zašto baš te slučajeve. Pokušat ću pogoditi da si se odlučio za primjere referentnih grupa za koje vjeruješ da su u prednosti u odnosu na tvoju, da imaju neke privilegije koje ti priželjkuješ. To nije ništa neobično. Međutim, uspoređivanje s takvim grupama može kod nas izazvati osjećaj relativne deprivacije. Zašto je ta deprivacija, odnosno zakinutost, relativna? Zato što se ona može i ne mora javiti, ovisno o tome s kim se uspoređujemo. Sljedeća tema kojom ćem se pozabaviti su društvene mreže i društveni odnosi. Moguće da je tvoja prva asocijacija vezana uz neke od platformi kao što su Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat itd. Međutim, u sociologiji koncept društvene mreže je mnogo stariji. Društvena mreža je skup društvenih odnosa između mnoštva pojedinaca koji su međusobno povezani na određeni način. Dakle, društvena mreža je rezultat bilo koje interakcije. No ne samo pojedinci. Povezani mogu biti svi dijelovi društvene strukture, i grupe, i organizacije, i institucije. U sociologiji postoji pristup koji istražuje veze koji povezuje pojedince i grupe u društvu na temelju njihovog sudjelovanja u društvenoj strukturi. Taj pristup se naziva Social Network Analysis. Razni su povodi stvaranja odnosa unutar društvene mreže. S nekim ljudima možemo biti snažno povezani, a s nekima labavo. Stoga kažemo da se razlikuju jake i slabe veze. Uobičajen način analiziranja veza su sociogrami. Sociogram je grafički prikaz društvene mreže. On se sastoji od čvorova i veza. Čvorovi su pojedinci unutar neke društvene mreže, a veze su upravo one veze koje oni stvaraju sa ljudima u svojoj neposrednoj okolini. I ne samo te direktne veze. U mreži govorimo i o indirektnim vezama koje možemo stvoriti sa ljudima iz druge ruke, tako rekući. Recimo da želiš doći u kontakt sa mladićem kojeg si upoznala na Tulumu prošle subote. Razmisli koliko kontakata i koliko koraka bi ti bilo potrebno da uspiješ doći do imena i broja te osobe. Tvoj sljedeći zadatak će biti da pokušaš izraditi sociogram za svoj razred pomoću samo jednog pitanja. Koga u razredu bi izabrao za rad u paru? Što više veza između čvorova, tim više društvenih odnosa. Društvenim umrežavanjem nastaje društveni kapital. Društveni kapital znači da stupanjem u interakciju možemo zadovoljiti svoje emocionalne potrebe, poznanstvima možemo doći do preporuke za posao,
Možemo apelirati za pomoć te dijeliti i tražiti informacije. Mogućnosti su neograničene. A sad malo o društvenim mrežama i informacijskoj tehnologiji. Neke od platformi, čije ikone možeš vidjeti na ekranu, nude pojedincima osjećaj da imaju vrlo bogatu društvenu mrežu. Međutim, u virtualnom svijetu društvene mreže ne moraju nužno biti tako jake kao one koje gradimo interakcijom licem u lice. Neke od opasnosti koje nude društvene mreže u virtualnim platformama možeš vidjeti u najnovijem dokumentarnom filmu The Social Dilemma. Ako te zanima, najavu za taj film možeš pogledati na sljedećoj poveznici. Na samom kraju ćemo ponoviti ukratko što smo sve čuli i moći ćeš procijeniti koliko si novih saznanja stekao. Znam nabrojiti najvažnije društvene institucije. Mogu objasniti aktivnosti društvenih institucija. Uočavam isprepletenost društvenih institucija te njihovu funkciju za stabilnost društva. Prepoznajem referentne grupe i znam kakav osjećaj mogu uzrokovati. Razumijem što je društvena mreža i kako se ona stvara. Razlikujem slabe i jake veze unutar društvene mreže. Znam što je sociogram i mogu načiniti elementarnu inačicu manje grupe. Razumijem što je društveni kapital i njegovu važnost u promicanju osobnih i društvenih vrijednosti. Ovom aktivnošću smo došli do kraja današnjeg druženja. Hvala vam na pažnji.